57. 57. Kod liječnika. Hos lijen. Naručen sam kod liječnika. Ja ha en tid hos lijen. Naručen sam kod liječnika u 10 sati. Ja ha tid klok en kako je vaše ime? Hvad er dit navn? Molim vas, pričekajte u čekaonici. Ta plas i venteværelset. Liječnik dolazi odmah. Lijen kommer snart. Gdje ste osigurani? Hvor er du forsikret? što mogu učiniti za vas? Hvad kan ja dig? Imate li bolove? Har du smerter? Gdje boli? Hvor Bo gør det Stalno me bole leđa. Jeg har altid smerter i ryggen. Često me boli glava. Jeg har tit hovedpine. Ponekad me boli trbuh. Jeg har nogle gange mavepine. Razodjenite, molim vas, gornji dio tjela. Tag tøjet af overkroppen. Læzite, molim vas, na ležaljku. Vær sød at lægge dig på briksen krvni je u redu. Blodtrykket er i orden. Dat ću injekciju. Jeg giver dig en indsprøjtning. Dat ću tablette. tablete. Jeg giver dig nogle tabletter. Dat ću vam recept za ljekarnu. Jeg giver dig en recept til apoteket.